Šetao je Zagrebom, u Tkalčićevo ispijao kave, a na Maksimiru redovito gledao utakmice Dinama i Hajduka. Vjerojatno je u 20-ima oplakao i koju nesretnu ljubav. Miro Babić živio je poput većine mladih, no prije 5 godina svoj je život odlučio okrenuti naglavačke. I u tome je uspio. Zaredio se, a potom preselio u Afriku gdje je postao Fra Miro. S 29 godina najmlađi je hrvatski misionar. U selu Subukija u Keniji gdje živi, njegovo ime znaju svi. Većina zato što ih hrani i spašava od bijede. Ostali zbog jedne zgodne koincidencije. U ovom dijelu Kenije svi znaju ko je Miro. Miro! Ja, svi znaju ko je Miro. Miro nijema me jako pravili. Ni dio. Zanimljivo je da moje ime, kad se prevede na Kiswahili, znači Afrikanac, čovjek iz Afrike, jel? Ili crni čovjek. Iako se još u Hrvatskoj pripremao za afričku avanturu, Miro ipak nije bio spreman za strahote s kojima će se tamo susresti. Po dolasku u Keniju otkrio je kako najveći društveni problemi kao što su siromaštvo, glad i praznovjerje redovno padaju na dječja leđa. Ona bolesna prolaze najgore. Zbog srama obitelji ih skrivaju od okoline, neke čak i izbacuju iz kuće. Mama Afrika koja ima milijone djece. Međutim, sa djecom koja su u Africi također idu i problemi. Djeca najviše ispaštaju oko toga. Ja otkad sam došao ovdje već 3 godine, evo u našem selu Subukija, pokušavam naći upravo takvu djecu oko kojoj niko ne vodi nikakvu brigu, koja su zapostavljena, ostavljena ili koja čak imaju, koja su HIV pozitiv. Mi radimo ono što, mislim ja radim ono što mogu za njih i pokušavam da im osiguram bilo kakvu budućnost jel, u njihovom životu, ako ništa, barem da imaju neki socijalni život, da nisu zapostavljena ili ostavljena na ulicama. Kako bi mališanima pokušao vratiti ukradeno djetinjstvo, u Subukiju je osnovao centar Mali dom, u kojem trenutno skrbi o 15 teško bolesne djece. Neka su djeca bolesna od HIV-a, neka djeca ovdje imaju, zato što samo ostavljena od roditelja, pokupili smo ih s ulice i mi se pokušavamo briniti o njima ovdje u našem domu. Ove djevojčice i dječaci ondje žive, polaze školu, igraju se i svakodnevno objeduju, što se u ovom dijelu Afrike smatra luksuzom. Neki od njih ovdje se po prvi put u životu uče smijati, no njihove ispovijesti sve su samo nesmiješne. Grč i suze jedine su reakcije koje čovjek doživi kad čuje njihove priče. Tada ih poželimo zauvijek samo grliti i ljubiti. Miro to radi svakodnevno, u dane uoči Božića još i više. Nećete vjerovati, ona ima 18 godina. Ostavljena od roditelja, majka je bila prostitutka, ne razvija se, normalno ne priča uopće, ona isto tako ne priča. I valjda će biti bolje. Sa volonterima, radom sa volonterima je počela barem neke glasove davat, što je veliki napredak. Tako da naša Rozi će biti, nadati je se, bit će jako dobro poslije, možda za koju godinu. S obzirom da je nakon godina truda shvatio kako ne može sam skrbiti o djeci u centru, Miro je prije 2 godine počeo pozivati volontere iz cijeloga svijeta. Kogod želi, može doći. Kod našeg fratra trenutno žive 4 19-godišnjakinje iz Njemačke. Miru nazivaju misionarom novog kola. At first we all thought he's maybe an old black guy from Africa, a real African friar. And then we were really surprised to meet him like that. But it's really good because he's so open-minded and that is so easy to then to build a new family with him because he's just like, as she already said, like a brother, not too old. Yeah, we live together with Miro like in a family. On the one hand, I would say he's like a brother for us, joking with us. And on the other hand, maybe like a little bit like a father to say us what we can do, what's not good to do, what's not possible, what's not possible, yeah.
a djeca u Africi više no o nogometu kojemu ih Miro podučava razmišljaju o hrani. Glad je prijetnja koja im neprestano visi nad glavom. Zbog toga ih Miro, kad je trpeza puna, mora opominjati da ne pretjeruju. Stoga im stalno govori pole pole, što znači polako, kako im ne bi pozlilo. Odlazak u lokalnu trgovinu također je predstava, jer Miri uvijek nešto ispadne iz džepova i to baš kre gladnih mališana. Čapati. Osim problema s napuštenom djecom, Miro se svakodnevno suočava i s teškoćama starih ljudi. Kad hoda cestom, zaustavljaju ga i okupljaju se oko njega. S njima priča na kiswahiliju koji je naučio tijekom godine. Pozdravlja ih kao što se nekada pozdravljalo, dodirom glave. Zato ga stanovnici još više i vole. Pomaže svima, no posebnu pažnju posvećuje onima koji žive zaboravljeni po udaljenim brdima i na rubovima nacionalnih parkova. Baka Mirjam jedna je od njih. Kad se Miro zaustavi pred njezinom kućom od blata, ona redovito zaplače, a potom i zapjeva. Isto kao što smo vidjeli u malom domu, tamo gdje pomažemo nezbrinutoj djeci, na isti način se pokušavam brinuti o starima. U Africi općenito ovisi se o kiši. I evo, mi nismo već imali 2 godine, nismo imali ovu pravu kišnu sezonu, imali smo nešto malo kiše, tako da su pretežno ovi usjevi nisu uspjeli. Od kad je zavladala glad, ova baka bez Mirove pomoći ne bi preživjela. Svoju ljubav prema njemu ona stoga ne skriva. Miro nijema me jako pravo. Ni dio. Ona kaže da je ona moja mama sada, jel? Kada ga se na kraju upita nedostaje li mu Hrvatska, Zagreb i kava od Kalčićevoj, on to bez ustezanja potvrđuje, no uvijek izgovara famozno ali. Moglo bi biti da je lakše umri, nego ljubima već uprosti. Zamijenio sam asfalt sa ovim, ne znam ja kako bi nazvali puteve, ali kad dođeš jednom ovdje, teško se vraćaš nazad. Zavoliš to. A najmlađem hrvatskom misionaru Afrika se duboko uvukla pod kožu, jednako kao što se on uvukao u srca stanovnika Subukije. Poruka dobrodošlice u centar koji je otvorio ispisana je na hrvatskom jeziku, što bi nas sve trebalo učiniti više no ponosnima. Jumbo Sana, ovo su moje djeca i ovo je moja Afrika.